sablažnjavamo, a druge stvari ne možemo riješiti. Zato što se nitko... Đurđica Čočić je zamolila Milana Bandića, vidjeli smo nešto uvodno, da kaže koji je o Dušku Ljuštini. Međutim, postoji jedan integralni dio njegove izjave, traje negdje 2 minute i 20, pa bismo je pustili da vidimo, pa na neki način, ja bih ga nazvao ovako, jednog od najvećih, tu smo razgovarali o performansima, ali boga mi, Milan Bandić se kandidira za jednog od jačih hrvatskih performera. Pogledajmo prilog. Duško Dule Ljuština, moj je prijatelj i poznanik. Poznato je da pažljivo biram jedne i druge. Ali je Ljuština drugim zajedničkim boračkim stažom osigurao ne samo to, već i privilegiju da budem njegov prijatelj. Ponosan sam što i Duško misli slično, jer prijateljstvo počiva na međusobnom provjeravanju i povjeravanju i davanju dijela sebe zajedničkom radu i razumijevanju. Međutim, Ljuština je svojevrsna gradska institucija. Istrajavajući na vrućem stolcu legendarnog Fadila Hadžića i prijateljski i sigurnom ručetinom, vodeći svoju ekipu umjetnika Kerempuha, svojem vizualno dominantnom i ljudskom liku dodao je umjetničko i radno djelo koje ga je održalo u svim često besmislenim kadrovskim olujama. Nema zadataka koje ne može izvršiti. Ne i nemoguće, izgovara rijetko, isto tako poput mene. U Duška je sve veliko i potencijalno, povijesno, njegov čuveni cigašpic. Umjesto cigarete veliča veličina prostora koju zauzima u svojom pojavom i gestama. Ideje velike gradske svečanosti koje organizira. Simbolički primjer te veličine je i njegovo tiho osvajanje Brijuna kao ljetne destinacije. Njegovih kazalištaraca gdje velikim gestama spaja ugodno s korisnim. Ali najveće mu je srce, veliko ko Kanta ili Velebit, pod kojim se rodio, kako običavam reći. Nema velikih mana, osim što povremeno skrene, ne slijedi uvijek takozvanu crvenu nit. Ali su korekcije njegove putanje prijateljske i jednostavne. Najviše ga volim kad pogriješi, pa prijateljsku grmljavinu kritike prima kao da se odvija u njegovom teatru. To jest, jedva vidljivim osmijehom, samo cigaršpic postane malo nemirniji i u češćoj upotrebi. To je moj prijatelj Duško Ljuština. Duško, kaže da Manitou jednog dana sve zove u vječna lovišta, vi imate materijal. Ili je ovo zbilja performans, ja ne znam. Ovo je veliki performer. Što vi kažete, Ksena? Da li je? Ma znate, ja bi to završila s tim da kad su srednjovjekovnog mistika majstra Eckharta pitali zašto živite, on je na to pitanje odgovorio: živim zato što živim. Zato neko može performirati zato što performira, ja mogu raditi neke stvari zato što tako radim. Ne postoji zašto. Ne postoji nekakav konačan razlog. Apsolutno. Ali moram priznati, Duško, je li vas iznenadio? Ja nisam znao za ove sposobnosti Milana Bandića. Vi ga dulje poznate? Pa ja nisam niš, jesmo gotovi mi. Gašilo se. Gotovi smo, a? Gotovi, dajte. Gotoviš. Ja, emisija završava za neki 5 minuta. Ljudi bi samo trebali znati vikati malo više. Trebali bi vikati. Ispuštati primordijalne krikove iz sebe. To je najbitnije. Ja mislim da to treba raditi. Pa dobro. A to nitko nema hrabrosti, čovjek, za to. Da. Recite, Duško. Ja poznam i ovakvog Milana Bandića. Ne znam razloge zašto se odlučio za ovakvu formu, jer je znao da je za emisiju Nedeljom u 2. Pa možda je i sama priča u kontekstu emisije.